Istina, ma kakva god bila, uvijek je treba pogledati u lice. Jer samo tako za faktičko stanje najlakše ćemo uočiti krivce. A onaj ko pažljivo sluša ove rime nek se zapita da li sam u krivu ili pravu. Jer nije moje da ubjeđujem, već samo da udarim stihom u glavu. Hrvatski, srpski, crnogorski, bosanski jezici, oni su izmišljeni da oči mažu. Svako ko tvrdi da su to različiti jezici, znajte da vas lažu. Ni slovenački i makedonski nisu u posebnom toru. Oni su nama razumljivi. I od ovih što sam naveo, oni se razlikuju samo po izgovoru. Režimski lingvisti. Oni na obmani održavaju ovo jezičko nakaradno stanje. Radi svoje lične koristi, oni za sad uspješno sprovode lažno znanje. Sve što je logično i zdravom razumu potpuno jasno, oni će da zakomplikuju da postane potpuno masno. Doduše, to da mi sad kao razgovaramo o različitim jezicima ima svoju svrhu. Da ovi što su nas zavadili pa poharali ostanu što duže na vrhu. Jer njima odgovara da smo mi različiti i da se pravimo stranci. Tako nas lakše pljačkaju. Jer mi smo za njih samo naivni Balkanci. Dok god ljudi komuniciraju bez prevodioca ili riječnika, oni govore istim jezikom. Ko to ne konta, nek potraži doktora ili liječnika. E sad, ako je neko toliko malouman, pa ne razumije ili ne shvata, on je sklon da povjeruje da postoje čak jezičke razlike, recimo između Srba i Hrvata. Ovo je toliko smiješno da smiješnije ne može biti. To da svi govorimo istim jezikom, pa to se jednostavno ne može skriti. Jer istina o našem jeziku je svuda oko nas i prosto mami. Evo, navešću vam nekoliko primjera, pa prosudite i sami. Evo, na primjer, kuća ili dom. To su obe naše riječi. I svak pametan će ponekad jednu, a ponekad drugu izreći. E, ali za jezičkog idiota, kuća je u Srba, a dom je u Hrvata. Tako vam je to kad se da budali da jezikom lamata. Pa čak i da je tako, tu logike nema. Pa je sad, kako može dom kućanica, a kuću domaćica da sprema? A tek oni što smišljaju nove riječi, ko da su im mozak popile vrane. Sad da o njima raspravljam, ma ne mogu se spustiti tako niske grane. Kazati ćuti ili šuti, za pametnog je to potpuno isto. Jer tražiti tu neku razliku, to je totalni besmisao. E, ali ima onih koji vole da prave razliku, recimo između dječaka i momaka. Da, ima tu razlike. Kad o jeziku laprda fukara svaka. Hrenovka ili viršla. Za pametnog je to sve jedno. E, ali za neke to su hrvatska i srpska riječ. Zar se ne vidi koliko je to bijedno? 1000 i 1000. Više ne mogu u isti riječnik da se slože. Tako vam je to kad se budale na lingvistiku lože. Čak i himna Lijepa naša domovino, koju samo Hrvatska svojata, nije mogla nastati bez suradnje Srbina i Hrvata. Antun Mihanović Hrvat riječ joj napisao, a Josif Runjanin Srbin notama je zapisao. Tako i Bože pravde, na koju sad samo Srbija pravo pokazuje. A nastala je uz pomoć pravoslavca i katolika. To činjenice dokazuju. Jovan Đorđević Srbin tekst je napisao i time svoj pečat stavio. A Davorin Jenko Slovenac muzički je dotero i obradio. I zar sad nije jadno i bijedno da neko prisvaja te pjesme i da s njima kao himnama lamata, kad je jasno svima da nisu mogle nastati bez Slovenca, Srbina i Hrvata. I još su razumljive kogod da ih pjeva. I to se ne može skriti. Ne razumijem zašto ih odvojeno pjevati i s njima u grlu krvliti. Kafu, kahfu i kavu, kad maloumni razlikovati hoće. Crnji humor od tog ne mere bit sve i da se hoće. Evo u Bosni. I 3 različita jezika važe. A kad međusobno komuniciraju, prevodioca ne traže. A znate da je i Crna Gora dobila novoga Vuka? Oho, samo moramo govoriti tiše. Zato što sad Milo novu azbuku piše. Jadan Vuk. Nije vidio da mu azbuci 2 slova fale. Zato se Milo rodio. Sad više j i š nema da zafale. Ćirilica i latinica pisma su naša. To jedino ne vrijedi kod mudžahedina, četnika ili ustaša. A pametan se ponosi što zna pisati pisma 2. A budali ne treba ni jedno, jer njemu je more vazda do koljena. Kad su jedan jezik govorili svi južni Sloveni, bilo je slobode, napretka i razgovora blago meni. A otkad na Balkanu svak svoj jezik zbori, sve se uglavnom razumije, ali niko s nikim ne govori. Kad neki tvrde da je baš njihov jezik izborni, a pritom izvode neke dokaze koji su vrlo tanki i proizvoljni. Ma bolje je da uši nemam kad počnu da balezgaju tu svoju misaonu dubinu. Jer što kaže Bora Čorba, neki samo zinu pa zagade okolinu. Ja nisam lingvista i neki će reći da ja ne mogu o jeziku da raspravljam. Ali ovo je jezik moj i imam pravo da logički kockice sastavljam. Jer kad se nacilingvistika u jeziku plete, pa to vam je isto ko kad put na Mars objašnjava dijete. Jer danas reći da se od jednog jezika 6 stranih napraviti da, pa to se graniči sa idiotizmom najvećih razmjera. Kad pamet stane, klupko blesavoće se brzo razmota, pa tako i najveći idiot postane poliglot. I šta će nam veći dokaz da svi južni Sloveni govore jezikom istim? Dok vam ovo zborim, trebaju li vam tumači? Na prevodioce mislim. Znači, ovako kako ja govorim, to je u stvari jezik naš. I kome od južnih Slovena ne razumije, pa njegova sramota. No zabole me baš. Od Slovenije do Makedonije, gdje god se ova pjesma čita, nikome dosad za prijevod ne upita. Čudo jedno, jedan jezik zborim, a u 6 država svi razumiju šta govorim. A kako? Pa tako što je to naš zajednički jezik, jugoslovenski. Da je Vuk živio u Jugoslaviji, on ga sigurno ne bi nazvao srpski. Naš jezik ima različite dijalekte, narječja i izgovore, kao što ih i svaki drugi ima. I kao što sam ranije spomenuo i 2 pisma, i pismeni se lako služe njima. I vidite, pametni ljudi, oni ne koriste ove nove nakaradne riječi i ova nova slova, jer znaju da to smišlja bolesno nacionalističko krdovolova. A znamo da vo zna samo da riče s oproštenjem sere i da repom maše. A ti ako razumiješ, razumeš ili razbiraš, to nije razlika. To je bogatstvo naše. E sad ako neko iz ove pjesme neće ili ne može da shvati suštinu, ili je pokvaren, ili ne posjeduje razum kao ljudsku osobinu, a moj uspjeh je ako sam bar nekog probudio rimama mojim. Ako budem živ, vidimo se opet čim nove skrojim.